Zdravo, Nedim Ramić, naš i vaš advokat za auto udese ovdje u St. Louisu i današnje pitanje je da li mi osiguravajuća kuća mora dati vozilo u najam nakon auto udesa ako nije moja krivica, jeli? I ako majstor koji treba da popravi to auto neće stići do mog auta sljedećih 30 dana, jel? I to pitanje smo dobili tek odskora zbog ove, kako da kažem, svjetske krize gdje ne možemo da nabavimo dijelove za popravak auta i nažalost ako je vaše auto u voznom stanju i ako je sigurno za vožnju, to jest ako je lim oštećen ili neki dijelovi što stvarno nemaju ništa sa sigurnošću, kao što bi to bili blinkeri ili nešto opasnije. Znači moramo čekati da majstor koji treba da popravi to vozilo ima vremena i dobije svoje dijelove da ga može popraviti. Znači kad auto ode u radnju na popravku, tada možemo dobiti auto u najam od osiguravajuće kuće, ali ne i prije, znači moramo čekati. S druge strane, ako vaš auto nije u voznom stanju, vas ne zanima koliko će taj radnik da čeka da dobije te dijelove, osiguravajuća kuća vama mora plaćati auto koje iznajmite. Toliko od mene. Ako imate bilo kakvih pitanja, nazovite nas nazad na 314 352 6800. Sve najbolje, ugodan dan.